17. viteška. Šta li ono nad travnikom grmi? Jel gromovi tuku iz oblaka? To krajiška viteška brigada bitku bije protiv sila mraka. Sa svih strana došli su zločinci, protiv svjetla ljepote i dina. Krajišnici hite ka Vlašiću, jer za Bosnu daje majka sina. 17. kreće lijepoj sani, s ljiljanima zlatnim na bajraku. Grmeć svoje sanja ne doziva, već odavno čeka ih u mraku. Odjekuje tekbir od travnika, zatreperi sana glasom dina. Za Bosnu se umire i živi, granica je tamo gdje je Drina.